Evo dugog, detaljnog i tečnog skripta na hrvatskom jeziku za YouTube video od 2026. zastava skala 26.000. Skripta je bez naslova, bez zagrada i spremna za korištenje na kanalu HK Car World. Zamislite automobil koji izgleda kao da je stigao iz prošlosti, ali vozi kao da je prešao u budućnost. Ako volite iznenađenja, nostalgiju i neobične priče na 4 kotača, ostanite sa mnom jer danas testiramo 2026. zastava skala 26.000, auto koji mami osmijeh kod entuzijasta i podiže obrve onih koji traže nešto drugačije. Dobrodošli na HK Car World, ovdje ćemo svaku sitnicu provjeriti i reći vam točno što vrijedi, a što ne. Počnimo s prvim dojmom. Izdaleka zastava skala ostavlja dojam kompaktnog, ali čvrstog automobila. Prednji kraj je iznenađujuće energičan za model koji nosi ime iz povijesti. Svjetlosna grupa zadržava klasične linije, ali s modernim LED potpisom koji automobilu daje suvremen karakter. Masku hladnjaka dizajneri su pojednostavili, više funkcionalnosti nego pretencioznosti, a zračnici su smješteni tako da stvaraju dojam šireg korpusa. Prednji branik je robustan, s naglašenim otvorima za hlađenje i diskretnim elementima koji sugeriraju sportsku narav. S boka skala otkriva sklad proporcija. Linija krova blago pada prema stražnjem dijelu što automobilu daje dinamičan stav čak i kada stoji mirno. Karoserija je čvrsta, s istaknutim lukovima kotača koji sugeriraju stabilnost na cesti. Karakteristični detalji poput kromiranih rubova oko prozora i retro-inspiriranih bočnih panela daju autu osobnost, nije to samo još jedan kompakt. Kotači su proporcionalni karoseriji, veća felga s profiliranim gumama doprinosi samopouzdanju vožnje, ali ostaje i praktičnost za svakodnevnu upotrebu. Stražnji dio je mješavina retro elegancije i modernih rješenja. Svjetla su horizontalno razvučena, stvarajući širinu i optički balans s prednjim krajem. Prtljažnik je pristojne zapremine za klasu i nudi uredno rješenje za organizaciju prostora, dno ravno, bez nepotrebnih izbočina, što olakšava utovare većih predmeta. Stražnji branici su robusni i izvana djeluju kao da mogu izdržati gradsku upotrebu i poneki džubor na rubnicima. Unutrašnjost je, iznenađujuće, mjesto gdje skala doista blista. Materijali su odabrani s namjerom da budu izdržljivi, ali estetski privlačni. Instrument tabla kombinira analognu eleganciju s digitalnim dodirima, klasični kružni instrumenti su prisutni radi čiste čitljivosti, dok centralni zaslon osjetljiv na dodir donosi moderne funkcionalnosti poput navigacije, multimedije i povezivosti sa pametnim telefonima. Udobnost sjedala je odlična za ovu klasu vozila, potpuna potpora za duže vožnje i dovoljno bočne potpore u zavoju. Ergonomija kontrola zaslužuje pohvalu. Sve je postavljeno logično, prekidači su čvrsti i daju povratnu informaciju pri rukovanju. Prostor za putnike je iznenađujuće velik, i vozač i suvozač imaju dovoljno prostora za noge i ramena, a stražnja klupa može primiti 2 odrasle osobe ugodno ili 3 u kraćim vožnjama. Odgovarajuće pretince i praktične sitice poput držača za boce, prostora ispod naslona za ruke i pametnih pretinaca čine svakodnevnicu jednostavnom. Kad govorimo o performansama, zastava skala 26.000 dolazi s motorom koji je podešen da balansira ekonomičnost i zabavu u vožnji. Start motora otkriva uglađen rad bez pretjeranih vibracija. U gradskoj vožnji skala je živana i okretnost joj odgovara, lagana upravljivost i dobar obujam okretaja čine manevriranje i parkiranje lakima. Na otvorenoj cesti automobil pokazuje stabilnost pri većim brzinama, a ovjes je podešen da upije neravnine bez pretjeranog odbijanja, čime nudi komfornu vožnju i dobar osjećaj kontrole. Potrošnja goriva u mješovitoj vožnji je konkurentna u klasi, proizvođač navodi vrijednosti koje su realno dostižne u normalnim uvjetima. Sustav upravljanja mjenjačem, ako je ručni ili automatski mjenjač su precizni i ne stvaraju trzaje prilikom promjene brzina. Kočnice su pouzdane, s dobrim moduliranjem, i sustavi pomoći u vožnji rade tiho i nenametljivo, pružajući osjećaj sigurnosti bez previše intervencija. Sigurnosna oprema u ovom modelu je moderna i primjereno raspoređena. Zračni jastuci, ABS, ESC i senzori parkiranja su standard. U višim paketima opreme dostupni su i napredniji asistenti poput sustava održavanja trake i adaptivnog tempomata, što skalu približava konkurenciji više klase. Konstrukcija karoserije pokazuje dobru krutost, što doprinosi sigurnosti putnika u slučaju sudara.
Što se tiče završne obrade i kvalitete izrade, Zastava je napravila ozbiljan pomak. Spojevi panela su uredni, međusobni prijelazi nemaju neujednačenosti, a unutarnji materijali su izdržljivi i manje skloni brzim tragovima korištenja. Naravno, u pojedinim točkama primijetit ćete troškovne kompromise. Plastika na određenim mjestima nije najluksuznija, ali u cijelosti dojam je pozitivan i premašuje očekivanja za segment. Cijena i varijante opreme čine veliki dio priče. Zastava Skala 26000 dolazi u nekoliko razina opreme, od osnovne praktične verzije do bogatijih paketa s poboljšanom infotainment logikom i sigurnosnim paketima. Ako tražite najpovoljniju opciju za gradsku vožnju, osnovni paket daje dobar omjer troškova i koristi. Ako želite dodatni komfor i tehnologiju, višestruke nadogradnje